igrača, trenera, u stožer Rukave, sve najbolje. Naravno, također u želju, ako nije ružno gledati samima sebi, da ostanemo na prvom mjestu i da osvojimo titulu prvaka, da će nešto više kakav ovaj sportski direktor, gospodin Šilić, tamo su i dva nova igrača, o njima smo već dosta pisali, proteklih dana, proteklih tjedana, taj i Kresinger, oni će također iznijeti svoje prve dojmove i očekivanja od ovog dijela sezone, boravka na predstavi. Šilo će koju riječ o pripremnom razdoblju, slijedi prvog Gabela, nakon toga znate već Antalija, čitav niz prijateljskih utakmica, tako koji je ambicija o prvenstvu, što sam već spomenuo, dakle, riječ prvo sportsko direktor, gospodinu Šilu. Evo ja vas skupa pozdravljam sve i prispiju na to pitanje. Evo godinu, kao što je razgovornik rekao, dobili smo znači dva igrača na pozicijama koje su nam bile neophodne, nismo nešto puno mijenjali ovaj ekipu. Ovi mladi momci što su upali na mjesto Marića kad je išao u Lokomotivu, uveliko su odradili svoje posao, međutim, osjetio se neki pritisak koji ovaj nisu potpuno mogli da govore, iako je Kuhaš recimo zabio par važnih golova i odradio onako korektno posao. Mislimo da će uz Kresingera i Kuhaš i Mihaljević postati još bolji igrač nego što su do sad bili. Mislim da ova ekipa bilo tih dosta isti sa par ovih stvari sa dvojicom igrača koji će biti to u ovom prelaznom roku. Probat ćemo sve da uradimo da ostanemo na prvom mjestu nakon par godina da imamo još jednu titulu u širokim ligi. Što se tiče priprema, manje više upoznati ste svi sa ovim pripremama i na našoj klubskoj stranici kada ćete imati sva dešavanja u narednom periodu pripremama u Antaliji, pa čak i u Antaliji, tako da se ne treba tu nešto posebno pričati. Poželio bih dobrodošlicu našim igračima, nadam se da će se uklopiti brzo, da će se nametnuti šefu, da će opravdati očekivanja i da će na kraju svi skupa proći kroz prvi kroz cilj. Toliko, ako ima neke pitanja, ja sam tu. Evo, čujemo prve dojmove od Tajije i od Kresingera. Rečeni su dvije, kako su dočekane, kako su im prve impresije u boravku u širokom dijelu. Pozdrav svima, ja stao sam ugodno iznenađen. Sada je bilo kako smo spremili ovdje i prije svega sa dečkima u klubu. Većinu znam od prije, tako da stvarno osjećam se kod kuće, stvarno nije bilo nikakvih problema i zahvalim se dečkima što su nas tako dobro primili i naravno trenerima i cijelom stručnom stožu. Dobro, Eri. Well, my impression is very good. I think I'm happy to be here. The atmosphere in the team is very good, so I come to try to help the team most I can. And to get our target is to be champion here in this year, so we will fight for this. And I'm glad that I'm in this club with this organization and this kind of player, so that's it, I'm happy and I will do my best. Evo, prigodno. Mislim da ne treba da ne sve više nego jasno. Dobro, ima li kakvi upita, gospodo? Pa ja možete da vidim Kresinga, Slavija Nikšić, na dnevnog istra, razgovaram s Kresinga, to sam tvoj mišljenje ovako, u kojem stadiju je tvoja karijera, dakle gdje se vidiš sada godinama koje si igrao i koliko još možeš dati, koliko imaš motiva i sve skupno? Pa motiva stvarno što imam, klub se bori za prvo mjesto, ne bi došao da nema motiva, mislim, igrač koji je bez motiva može se prekinuti karijeru, mislim, da nema smisla da se mučiš, ali ja sam jako motiviran i došao sam pomoći, ali sad smo na prvo mjesto, svi očekujem da ćemo biti prvi, ono, kad si prvi ne želiš biti drugi na kraju, tako. I kad si drugi želiš voliš biti prvi i tako, i svi u klubu tako mi razmišljaju i motiv je tu. Mislim, ozide nemam nikakve, nisam nijemo, tako da to je najmanji problem.
pokušavamo živjeti sportski i dati sve od sebe na svakom treningu i mi znači onda je ostalo doći. Još netko nešto? Ako može za Šilića, kako ide ovaj prvi tjedan priprema, evo, čuli smo da Damir Čidić ima probleme, kakva je situacija, evo, kakav je zdravstveni bilten i... Manje više, zna se sve je okej, ti neki sitni problema, ako ima ništa znači nešto veliko ili sada neki problem. Međutim, sigurno ćemo krenuti oprezno sa klinicom radi velike povrede koji... Međutim, to su neki sitni problemi koji se javljaju jer nije prošlo bio na terenu 5-6 mjeseci. Ovo sve proći će normalna faza priprema, znači po jedan trening se radi ovaj tjedan, gdje poslije turnira u Gambeli krenut će se malo žustrije po narodnim utakmicama, znači 30-20 bali. Još netko nešto? A možda za taj jedan pitanje, question for you. Serbian media reported you had an injury at the end of last year. Was it true or? Yeah, it was 1.5 year ago. This happened, the football, you know. 1.5 year ago? Yeah, 1.5 year. Not last year? No. Was in June of... yeah, 1.5 year ago I know that, because we know about the injury. So it was hard time for me. Was important injury, so I was out 5 months of football, so I come back fast and now it's like new, I don't feel anything, I don't have any problem. But it was hard time. How many games did you play in Napredak? In Napredak I played, because you know I have a problem there with I was tired to go in some clubs that don't give me support, you know. I was in Greece 2 years there and I made a great league there in Heracles, it was a good club. But also we had problem there and I was tired and I promised for myself that this will not happen again. Financial issues. Yeah, financially, and what they promised they don't do. So when I came in Napredak and I was there more than 1 month and I was playing and I played the first four games and they didn't in that moment they didn't do what they promised to me, so I was like, for me it's done. And I was bad experience, I didn't like, but this has happened, this is football, but I know that here is completely different and that's why I'm here. So, when was your last game? I used to interview. My last game, I don't remember. November, yeah, beginning of November. Još netko nešto? Niko ništa više. Evo reći ja samo nešto, mislim to je se pojavila informacija da o povredu, to je jako smiješno i degradira i klub, jer ispadamo da mi smiješni, da uzimamo igrača koji praktično ima po medijskim natpisima da bez noge. Kronični bolestan. Međutim, igrač koji je u 2013-2014 sezoni odigrao u Grčkoj ligi 36 klubova, 36 utakmica, mislim, šta ćemo više pričati, samo ću vam taj podatak reći. Kontinuitet da igra 36 utakmica u jednoj ligi koja je objektivno jača nego naša. Mislim, to je stvarno smiješno, ne znam odakle je taj podatak da se pojavio. I mi nismo tako neozbiljni, nešudine da se pojavio taj podatak u srpskim medijima, pošto ljudi nisu praktično ispoštovali ništa, ne samo prema njemu, nego prema većini igrača koji tamo odlaze. Tako da je to stvarno smiješna informacija, dečko je bio s nama tu prije 3-4 mjeseca, prije 2 mjeseca čini se. Teško je tu u pripremama 2013-2014, 36 utakmica, mislim, nemam o čemu pričati više što se toga tiče, mislim, ne znam onda se te informacije. Još netko nešto? To bi to bilo sve, dobro.